Nalazimo se u Ksetu na stage-u, a za događanja upravo na ovoj pozornici zadužena je glazbena sekcija. Sa mnom u društvu je Mateo Patekar od Milja zvan Mici, koji će nam nešto pobliže ispričati o tome. Može. Što se događa na glazbenoj sekciji i što radite tu? Na glazbenoj sekciji se ne događa ništa. A unutar glazbene sekcije, dakle, mi se bavimo produkcijom svih koncerata i evenata u Ksetu. Što znači tehnička realizacija svega toga. Od organizacije, stage-a, ozvučavanja, rasvjete, stage handova koji pomažu bendovima, do utovara, istovara opreme, nabave opreme, rentanja opreme, sve apsolutno što možete zamisliti oko jednog eventa šta se događa. To je poslove koje je potrebno odraditi za... Dobro, koliko ja znam, ti studiraš na prometnom fakultetu. Kako to da si se odlučio za bavljenje glazbom? Kako to se odlučio za promet? Promet sam se odlučio zato što moram nešto studirati zbog mame. A za glazbeno sam se odlučio zato što, kao što sam rekao, cijeli život u biti nekak mi pere ta glazba i počeo sam u djetinjstvu svirati i od uvijek su me fascinirali razglasi i milion tih tipkica na pultu. I onda nekak glazbena je logičan, kako da kažem, slijed. Jer tu se najviše se mogu imati dotica sa tom svom opremom i tu se nekako stvariti kroz nju. Koja je tvoja uloga u glazbenoj sekciji? Moja uloga u glazbenoj sekciji je, dakle, ja sam jedan od 4 ili 5 tonaca. I dakle, kako mi to popularno tu zovemo, toniram i ja sam zamjenik voditelja glazbene sekcije, što znači da, dakle, pripomažem njemu u svim onim aktivnostima koje su potrebne za organizirati 35 do 40 ljudi u obavljanju svih tih funkcija. Koliko članova ima sekcija? Pa sekcija broji blizu 40 članova, što je dosta, ali je nama i malo, jer kao što kažem, mi svaki tjedan imamo jako puno posla i zapravo jedna smo od sekcija koja aktivnije radi u smislu konstantno, ne? Ko se sve može priključiti sekciji? Sekciji se može praktički priključiti bilo tko je student, kog interesira glazba, kog interesira oprema, kog interesira zabava, kog interesira partijanje, kog interesira sviranje, sve. Ali mora imati nekakav doticaj sa glazbom. Najbitniji je zapravo taj interes nekakav za glazbom i želja za naučiti to sve što se događa tu. Kada započinju nova sezona glazbenih sekcija i na koji način se studenti mogu priključiti tome? Pa nekako najviše novih članova upisujemo, znači, početkom akademske godine. Pozivam sve ljude koji interesira glazba i glazbeno opremanje da dođu pit pivu i raditi u Ksetu. I još sam negdje pročitala o zaudaranju, tako da molim te da mi pobliže objasnite da mu se radi. Super da smo sad načeli ovu temu pive, da. Zaudaranje je dio u godini, to je događaj u godini kad mi popijemo previše pive i onda kao navježbamo te neke pjesme koje su onako dosta neuobičajene za jedan ovakav klub. Mogli bi reći urbani i ljudi koji slušaju neku totalno pomaknutu glazbu i onda kad pjevaju Mišu Kovača i Zlatka Pejakovića, to onda bude opća štala tu i bude jako zabavno i svima nama super. Znači, iz glazbene sekcije, s obzirom da svako nešto svira, skupi se nas 5, 6, 7, 8 i napravimo jedan bend i onda imamo svoj koncert tu. To je obično nekakav interni party gdje bude totalni kaos i sviramo te fešta / svadba pjesme. Hvala ti na svom ovom razgovoru, ali te molim da mi za kraj objasniš što je ovo. Ovo je, dakle, kad dođete u glazbenu sekciju, prvo ćemo vas naučiti ozvučavati. Ozvučavanje se radi evo ovako. Hvala puno na razgovoru, Mici. Hvala tebi.